evo mir Boži onda svima braće i sestre dobrodošli svi evo nedjelja je opet došla tako brza, stvarno da <laughs> Jedana... mislim svi su sastanci na svoj način lijepi bez daljnjega ali eto uistinu nedjelja nekako bude kao neki vrhunac doista ovoga stvarno je tako i e, evo mi ćemo ovako započeti naš e, program najprije pjevajući himnu pod rednim brojem 304. znači himna 304 nakon koje ćemo imati onda jutarnje pobožnosti znači himna 304 u je tako, da mu moramo dati slavu. I mi ćemo onda sad to i učiniti kroz e, jutarnje pobožnosti najprije. E, evo, zamolit ćemo sestru onda Ružicu da nam pročita tekst današnje moje jutarnje odluke. Evo Moja jutarnja odluka, moja najranija misa u koju želim biti. Što da uzvratim Jehovi za sve što mi je učinio? Uzet ću čašu spasenja i zazvat ću ime Jehovina za pomoć njegove milosti. Izvršit ću Jehovi zavijete svoje. Psalm 116, 12-14 stiha. Imajući na umu božanski poziv, skupite mi svece moje koji su učinili sa mnom savez na žrtvi. Psalam 55 stih. Odlučujem da ću uz pomoć gospodinove milosti danas, kao svetac Boži ispuniti svoje zavjete, nastavljajući dijelo žrtvovanja tijela i njegovih interesa, kako bi mogla postići nebesko nasljeđe u su nasljeđu sa svojim otkupiteljem. Nastoja ću biti jednostavna, iskrena prema svima. Nastoja ću ne ugađati i iskazivati čas sebi već gospodinom. Pazit ću da iskazujem čas gospodinu svojim usnama, da moje riječi budu blage i na u svima. Nastoja ću biti vjerna gospodinu istini braći i svima s kojima dolazim u kontakt, ne samo u velikim stvarima, već i u malim stvarima života. Uzdajući se u božansku brigu i providosti utjecaj na sve moje interese za moju najveću dobrobit, nastoja ću ne samo biti čista u srcu, već i odbiti svu tjeskobu, sve nezadovoljstvo, sve obeskabrenje, Neću ni mrnjati, ni gunđati u vezi onoga što gospodinova providnost može dopustiti, jer vjera mu može čvrsto vjerovati što god bilo. E, hvala, se... hvala puno se sa Hvala puno. Evo zaista to je uvijek naša jutarnja odluka, nek tako bude i danas. E, nastavljamo dalje sa čitanjem zavjeta gospodinu. Evo zamolit ćemo sestru Branku da nam pročita zavjet gospodinu. Zavjet gospodinu, oče naš koji si na nebu, sveti se ime tvoje, neka tvoja vlada dođe u moje srce sve više i više i tvoja volja bude izvršena u mom smrtnom tijelu. Oslanjajući se na pomoć tvoje obećane milosti, da će mi pomoći u svakom trenutku potrebe po Isusu Kristu, gospodinu našem, upisujem ovaj zavjet svakodnevno ću se prisjećati pred prijestoljem nebeske milosti općih interesa dijela žetve i posebno udjela kojeg i sama imam prednost uživati u tom dijelu i dragih suradnika posuda. Zavjetujem se da ću još pažljivije koliko je to god moguće analizirati svoje misli, riječi i postupke s namjerom da budem bolje osposobljena da služim tebi, i tvom dragom stadu. Zavjetujem ti se da ću biti na oprezu, da se oduprem svemu sličnom spiritizmu i okultizmu i imajući na umu da postoje samo dva gospodara, ću se tim zamkama na sve razumne načine jer su od protivnika. Nadalje se zavjetujem da ću se uz iznimke dolje navedene u svakom trenutku i na svim mjestima ponašati prema onima suprotnog spola privatno točno, onako kako bih učinila s njima u javnosti, u nazočnosti Skupštine gospodinovog naroda. I koliko je to razumno moguće, izbjegavati ću biti u istoj sobi nasamo s bilo kime od suprotnog spola, osim ako vrata sobe ne budu širom otvorena. Iznimke u slučaju braće, supruge, djeca, majke i tjelesne sestre, u slučaju se stara suprug, djeca, otac i tjelesna braća. E, oti, hvala se sa Branka. Da. Evo, zaista neka to bude e, naš zavjet u istinu. Jelo. I držimo ga se, e, stvarno, što je god više moguće. Hvala ti. Idemo dalje na čitanje teksta današnje dnevne nebeske mane. Evo, zamolit sestru Evu da nam pročita tekst današnje dnevne mane. Tekst Dnevne nebeske mane za 23. lipanj glasi A na dobru zemlju posijan to je onaj koji riječ sluša i razumije koji onda rod donosi i daje netko strostruko, neko netko 30. Matej 13. to poglavlje 23. stih. Različite mjere ploda 30, 60 i 100, 100 strko ili 10 mina i 5 označavaju razlike u preprekama koje treba savladati itd a ne nevjernost u korišćenju sredstava milosti. Neki mogu raditi dugo i marljivo za vrlo male rezultate, dok isti napor kod drugih koji su malo više odlučniji i veće postojanosti može ostvariti velike stvari. Neki sa poskliznućima i povremenim padovima od kojih se potom oporave, gube vrijeme i prilike koje se nikada neće vratiti premda im je oprošteno i velikodušno su vraćeni u božansku milost i zatim trče za marljivošću i strpljenjem do kraja. Ponovno čitamo tekst biblijski, a na Dobru zemlju posijan to je onaj koji riječ sluša i razumije koji onda ro donosi i daje netko 100 struko, netko šestoro netko 30 struko mate 13. poglavlje 23. stih i to je sigurno tako amen na to. Hvala ja, ti puno sestra Eva. Da. Evo, zanimljivo, je. znači nije u pitanju nevjernost u korištenju sredstava milosti, nego znači razlike u preprekama koje treba savladati. I onda ta povremena, kaže, povremeni padovi, poskliznuća. Istina, oporovimo se od njih, ali izgubljeno je vrijeme, izgubljene su prilike jel? i to onda utječe na količinu ploda. Jel? Ovoga Dobro, Evo, hvala vam svima koji ste učestvovali u ovim jutarnjim pobožnostima. Pred nama je prvi sat današnjeg e, biblijskog razreda u koji će nas uvesti himna pod rednim brojem 319, nakon koje ćemo se pomoliti. Zamolili smo se ružicu za ugodnu molitvu. E, znači, himna pod rednim brojem 319. izvoli, slobodno. Aba oče naš nebeski, hvala ti za ovo vrijeme, za ovaj dan, kad smo se okupili na slavu tvoju svetu, da ti iskažemo ljubav, poštovanje i zahvalnost. Oprosti nam izvini, molimo te u ime tvoga sina Isusa Krista. Mi smo još posude neoblikovane, ali gospodine nebeski oče, tebi je sve moguće uzdamo se u tvoju ljubav želimo da se vrši tvoja sveta volja predajemo svoja srca u tvoju svetu volju molimo te za sve blagoslove koji su potrebni nama oče da se održimo na ovoj stazi koja vodi u istinu i život molimo te u ime tvoga sina isusa krista da blagosloviš našeg brata miroslava u kojeg je svjetiljka i svi smo okupljeni oko svjetiljke da sve vidimo i čujemo što je nama potrebno, što je na slavu Tvoju svetu. Molimo Te da oprostiš svima koji progone, sve nas koji nas putaju sa puta, jer, gospodine, Tebi je sve moguće. Ti koje pozivaš, Oče Nebeski, pridruži i k nama. Mi Te slavimo i hvalimo. Radujemo se svakome susretu novoga, novoga bića koje se u novo stvorenje odluči. Hvala ti, oče, tebi je sve moguće. Nek se vrši tvoja sveta volja. Sve te molimo i zahvaljujemo tu ime tvoga sina Isusa Krista. Amen. Amen. E, hvala ti, za ružica. Evo, braćo i sestre, onda e, pred nama je ovoga, znači, prvi sat današnjeg biblijskog razreda, jel? Propovjed koju smo najavili prošli puta da će biti danas, jel? pad Jerihona. Znači, tema je pad Jerihona. Evo zaista, što kaže apostol Petar, opašimo bokove svoga uma i dakle, ovoga, e, idemo svi zajedno, braće i sestre, onda uroniti u razmatranje ove stvarno, vidjet ćete i sami, zanimljive ovoga teme. Ključni tekst za današnju propovijed je uzet e, iz Poslanice Hebrejima, 11. poglavlje, redak 30. gdje stoji. Vjerom su zidine Jerikonske pale, pošto su tijekom sedam dana kružili oko njih. Jednog dana kada je se imao 120 godina, čuo je glas gospodnji. Rebno se odazvao, jer mu je razgovor s Bogom bio najveća životna rados. Evo me, on je rekao. Nađimo se na vrhu gore, rekao je poznati i voljeni glas gospodinog. Želim ti pokazati nešto. Zatim je je uzašao s Moabskih ravnica na goru nebo, na vrh pizge što je nasuprot Jerihonu. I gospod mu je pokazao svu zemlju, od Gileada do Dana i sav naftali, te zemlju Efraimovu i Manaševu i svu zemlju Judinu do najkrajnjeg mora, te jug i ravnicu doline Jerihona grada Palmi, sve do Zoara. Tada mu je gospod rekao, ovo je zemlja za koju sam se zakleo Abrahamu, Izaku i Jakovu, govoreći da ću je tvome sjemenu. Naveo sam te da je gledaš svojim očima, ali ti onamo nećeš prijeći. Tako je Mojsije sluga gospodnji umro ondje u zemlji Moapskoj po riječi gospodnjoj. I on ga je pokopao u dolini, u zemlji Moapskoj, nasuprot Betpeuru. Ali sve do današnjega dana nitko nije doznao za njegov grob. E, to je inače zapis iz ponovljenog zakona, 34, reci 1 do 6. Zatim čitamo iz Jošue, braćo i sestre, prvo poglavlje, reci 1 i 2. Znači, Jošua 1, reci 1 i 2. A nakon smrti Mojsija, sluge gospodnjega, dogodilo se da je gospod rekao Jošuji, sinu Nunovu, poslužitelju Mojsijevu, govoreći Moje sluga Mojsije umro, stoga sada ustani, prijeđi preko toga Jordana, ti i sav ovaj narod u zemlju koju ja dajem njima baš sinovima Izraelovim. Kada je braćo i sestre Bog upotrebio izraz sav ovaj narod, ukazao je, vjerujte, na vrlo veliki broj. Iz izlaska 12, redak 37, saznajemo da su Izraelci koji su napustili Egipat 40 godina prije brojali 600 tisuća muškaraca osim djece. Predloženo je od strane nekih da je ovaj broj prevelik, da umjesto 600 tisuća ovaj redak treba čitati 600 obitelji. No čini se da ovo tumačenje nije točno, jer sve to pismo kaže pored djece ili osim djece, prijevod Mofat kaže pored žena i djece. Kad bi se mislilo na obitelji, žene i djeca bi bili uključeni i ne bi se spominjali odvojeno. Također u prva dva poglavlja brojeva data je podjela po plemenima. Točan ukupan broj odraslih muškaraca prikazan je u brojevima 2, redak 32 kao 603.550 isključujući levite. Ako izračunamo pet na obitelj, što nije nerazumna pretpostavka za tako plodan narod, to bi značilo ni manje ni više nego populaciju od preko tri milijuna. Tijekom njihovog 40-godišnjeg boravka u negostoljubivoj pustari, broj rođenih možda nije bio veći od broja umrlih i nije bilo značajnijeg povećanja ukupnog broja. Unatoč tome, sa sigurnošću možemo pretpostaviti da je u vrijeme naše lekcije Izrael imao najmanje 3 milijuna. Da bismo bolje razumjeli tako ogroman broj, evo na primjer sjetimo se da San Francisco u Americi je, ima samo oko 700 tisuća stanovnika. Izraelaca je bilo više od četiri puta više. Zamisli si to? Sad bolje shvaćamo veličinu Izraela i golemo područje koje je moralo pokrivati njihov tabor. Zamisli si, više od tri milijuna ljudi. Je? Sada shvaćamo braće i sestre onda probleme uključene u opskrbu i distribuciju njihovih potrepština i kakvu je stvarno strašnu odgovornost za povjedanja Jošua bio zamoljen da preuzme kada mu je Bog rekao ustani, prijeđi preko ovog Jordana, ti i sav ovaj narod. Kako Jošua ne bi bio preopterećen ovom stvarno velikom odgovornošću, koja je na njega stavljena, Bog mu je dao predivno jamstvo. Čitamo u Jošuvi 1, reci 5 i 9. Nitko neće moći opstati pred tobom u sve dane tvog života. Kao što sam bio s Mojsijem, tako ću biti s tobom i nikada te neću iznevjeriti, niti ću te napustiti. Nisam li ti zapovjedio? Budi jak i odvažan, ne boj se i ne daj se zastrašiti, jer je gospod Bog tvoj s tobom kamo god pođeš. I vidjet ćemo sada u nastavku, Jošua se pažljivo počeo pripremati za taj prijelaz. Poslušao je Božju zapovjed, ustani, Prijeđi preko ovog Jordana ti i sav ovaj narod u zemlju koju im ja dajem. Ali naravno nije to učinio bez odgovarajuće pripreme. Gospodinovo stvarno velikodušno obećanje da, da mu se niko neće moći oduprijeti nije ga natjeralo da nastavi dalje nepromišljeno. Shvatio je da će prvi veliki problem s kojim će se djeca Izraela morati suočiti nakon prelaska Jordana biti osvajanje Jerihona. Jerihon je bio jaki grad, e, smješten oko 8 km od Jordana i pun garnizona neprijateljskih trupa. Blokirao im je put ne bi bilo moguće da Izraelci uopće počnu za posjedanje obećane zemlje, braće i sestre, bez prethodnog uklanjanja ove prepreke. Praktičan kakav je inače bio, Jošua je poslao dvojicu ljudi od povjerenja u Jerihon, prerušenih u domoroce, da izvide grad kako bi imao informacije potrebne za planiranje svoje kampanje. Pojedinosti nam nisu navedene, ali evo, zanimljivo je zamisliti kako je to moglo biti učinjeno. Možda je Jošua poslao odred komandosa preko rijeke i presreo dvojicu domorodaca, otevši njihovu odjeću i deve kojima je opremio svoje uhode. U svakom slučaju uhode su uspješno došli do grada i smjestili se u kući žene po imenu Rahaba. Drevni Jerihon je sigurno bio lijep i živopisan grad. Ime Jerihon znači mjesto mirisa. U ponovljenom zakonu 34 redak 3. i u drugoj ljetopisa 28 redak 15 naziva se gradom palmi, što ukazuje da je možda e, bio izgrađen oko oaze od što je imao obilje vode i mnogo kultiviranih vrtova sa mirisnim cvijećem, grvljem i drvećem. Nije to bio veliki grad, ali je opisan kao vrlo bogat ne samo zlatom i srebrom, već i skupim tkaninama, pinom odjećom i drugim luksuzom. Ovdje vidite originalnu snimku iz našeg vremena ostataka tog drevnog grada Jerihona, je, arheološke iskopine, točno na toj lokaciji. Jel. Iskopavanja koja ste vidjeli, pokazuju da je grad bio ograđen masivnim dvostrukim zidom. Iz Jošue 2, redak 15. Znamo da je ovaj zid bio toliko debeo da su kuće bile izgrađene na njegovom vrhu. Kuća Rahabe u kojoj su uhode našli stan, bila je jedna od njih, znači izgrađena na vrhu. Jel? tih zidova i ovo je bila vjerujte stvarno, stvarno idealna točka za uhode zašto pa sa ovog uzvišenog položaja mogli su lako promatrati unutrašnjost grada sa jedne strane zida i okolni teren sa druge strane stvarno idealna pozicija jer ih oni nisu naravno bili svjesni da su izraelci utaboreni oko 8 km dalje sa druge strane nabujale rijeke jordan i da su bili spremni napasti njihovu zemlju uostalom nacija od 3 milijuna koja je u maršu ne može se sakriti Stoga možemo biti, biti sigurni, braćo i sestre, da su jerihonjani imali svoje uhode i da su držali izraelski tabor pod stalnim nadzorom. Očito su promatrali Jošuine uhode kako prelaze Jordan i prerušeni nastavljaju prema Jerihonu. Slijedeći sigurno su vidi, ih vidjeli kako ulaze u Rahabinu kuću. Mislim da je ovo razuman zaključak. Zašto? Pa evo što čitamo u još i dva, u recima dva i tri. Tamo stoji. A to je bilo rečeno kralju Jerihonskom govoreći. Gle, stigli su noćas ovamo neki ljudi od sinova Izraelovi da istraže zemlju. Na to je kralj Jerihonski poručio Rahabi govoreći. Izvedi ljude koji su došli k tebi, koji su ušli u tvoj dom, jer su došli istražiti ovu svu zemlju lako je prikriti izgled ali nije lako prikriti, prikriti naglasak razgovarajući sa njima rahaba je nedvojbeno znala da ti ljudi nisu starosjedioci te zemlje već da su iz izraela Onda je iznenada začula komešanje u gradskoj ulici ispod svoje kuće. Mora da su postojale prilično duge stepenice koje su vodile sa ulice do njezine kuće visoko na vrhu zida. Možemo zamisliti Rahabu kako gleda kroz prozor i vidi odred kraljevih časnika kako se uspinju stepenicama. Odmah je pretpostavila da njihovu misiju el, i brzo odvela dvije uhode na radni krov svojih kuće, svoje kuće e, te ih sakrila ispod hrpe lana. Zatim je sišla i otvorila vrata. Kad su policajci iznijeli svoj zahtjev, Rahaba je shvatila da su njezini gosti viđeni kako ulaze u njezinu kuću. I da bi bilo beskorisno poricati da su došli. Stoga je priznala da su bili tamo, ali je rekla da su otišli malo prije, neposredno prije zatvaranja gradskih vrata. Zatim je pozvala policajce da odmah krenu u potjeru i sustignu ih. Govorila je vrlo uvjerljivo. A kako su se žurili krenuti u potjeru, policajci nisu stali petraživati kuću. Sa svoje povoljne točke na zidu Rahaba je vidjela kako kraljevi časnici napuštaju grad i vidjela je kako su se gradska vrata zatvorila za njima. Vidjela je ih i kako žurno jašu u smjeru Jordana. Zatim se popela na krov i rekla dvojici uhoda što se dogodilo. Sada čitamo, braće i sestre, iz izvještaja, naime u Jošu 2, reci 9 do 11. Jošu 2, reci 9 do 11 znam da vam je gospod dao ovu zemlju. I da se strava vaša spustila na nas. I da svi stanovnici ove zemlje malakšu zbog vas. Jer smo čuli kako je gospod isušio vodu crvenoga mora zbog vas kada ste izašli iz Egipta. Čudno da su se toga sjetili, braće i sestre. Zašto čudno? Pa bilo je to nešto što, što se dogodilo prije 40 godina vjerojatno prije nego što se Rahaba rodila. I ono, kaže, sad dalje ona kaže njima, jel, čitamo, kaže i ono što ste učinili dvojic, dvojici kraljeva Amorejski, koji su bili sa druge strane Jordana, Sihonu i jog koji ste potpuno uništili. I čim smo sve to čuli, srca su nam utrnula. I zbog vas nije ostalo nikakve odvažnosti u nikome. Jer gospod, bog vaš, on je bog, gore u nebu i dolje na zemlji. To su bile vrijedne informacije, braćo i sestre. Upravo onakve kakve su uhode i bili poslani da dobiju. Otkrilo se je da su stanovnici zemlje bili u krajnjem strahu od Izraelaca i na rubu panike. Da su bili demoralizirani i poraženi u svojim umovima. Rahaba je onim što je rekla pokazala da se obratila Bogu Izraelovom, da vjeruje da je Jehova jedini pravi Bog. Zatim se prepustila na milost i nemilost uhodama, tražeći da ona i njezina obitelj budu pošteđeni kada Jerihon bude uništen, kao što je pouzdano očekivala da će se dogoditi. Uhode su se s njom nagodile, Čitamo u četrnaestom retu. Na to su joj ljudi odgovorili. Život svoj dajemo za vas. Vi spašavate naše živote, a mi ćemo spasiti vaše. Rahaba je brzo pokazala braća i sestre svoju iskrenost, predloživši dobar plan bijega. Spuštala bi ih užetom kroz prozor koji bi ih stavljao izvan gradskog zida. Zatim se tri dana moraju skrivati u obližnjoj gori, dok njihovi progonitelji ne okončaju potragu i vrate se u grad. Nakon toga su se mogli sigurno vratiti u Izraelov tabor. Plan se dopao u uhodama. Sa svoje strane predložili su da kada Jerihon bude napadnut, ako se ona i cijela njezina obitelj okupe u njezinoj kući i tamo ostanu, svi će biti spašeni živi. Ali kako njezinu kuću identificirati kako bi je Izraelci koji su napadali poštedjeli? Vjerojatno je bilo mnogo kuća sagrađenih na zidu i u žaru bitke lako se mogla napraviti pogreška možemo zamisliti da je u tom trenutku jedan od uhoda pokazao na crvenu vrpcu koja je krasila rahabinu kosu i rekao kada napad počne zaveži tu crvenu vrpcu na prozor kroz koji si nas spustila to će biti znak naš prijevod izvještava izvješt, to tog izvještaja naziva ga grimiznanit Uh, ali je vrpca zavezana na prozoru možda jedan i por, uh, pol metra iznad zemlje. Nije se mogla vidjeti iz velike daljine, pa je vjerojatno bila vrpca, jel? Rahaba se složila, donijela je čvrsto uže od lana i prečvrstila ga za prozorsku das. Vani je dosezao do tla, uhode su skliznule niz uže i nestale u tami. Zanimljivo je, braćo i sestre, primijetiti iz 21. retka da iako je Rahaba znala da se uhode neće vratiti u svoj tabor tri dana i da napad na Jerihon vjerojatno neće biti izveden još neko vrijeme nakon toga, ipak nije čekala. Odmah je povezala grimiznu vrpcu na prozoru. Bila joj je utjeha vidjeti to tamo. To joj je davalo osjećaj sigurnosti i mira da je pod zaštitom velikog Boga Izraelovog. Nakon što su se tri dana skrivali u planinama, uhode su se sigurno vratile i napravile izvještaj, ispričavši Jošu i sve što im se dogodilo. Čitamo o Jošuji 2, redak 24. I rekli su Jošuji, doista nam je gospod predao u ruke svu tu zemlju, jer baš svi stanovnici te zemlje malakšu zbog nas. I sad ćemo, sad ćemo vidjeti onda u nastavku taj prijelaz sveg naroda preko Jordana. Naravno, usnedilo je veličanstveno čudo presušivanja rijeke Jordan, braćo i sestre, koja je zanimljivo u to vrijeme e, bila u fazi poplave, u poplavnom stanju. Ovoga što je omogućilo velikoj izraelskoj vojsci, vojsci predvođenoj kovčegom saveza da prijeđe a da ne pokvasi noge dok su prelazili Odabrani predstavnik svakog plemena podigao je veliki kamen iz korita rijeke i na ramenu ga odnio do suprotne obale. 12 kamenova, po jedan za svako pleme. Preko je vojsku predvodilo 40 naoružanih ljudi za slučaj da dođe do neprijateljskog napada, do kojeg međutim nije došlo. čudo isušivanja Jordana pred Izraelom promatrali su neprijateljski špijuni, neprijateljske uhode. Jedna se stvar, sigurno ja vjerujem, posebno dojmila te uhode špijune. Te. Naime, vidjeli su da ispred izraelske vojske idu četiri čovjeka u svećiničkoj odjeći noseći između sebe blistavi zlatni predmet. Dok su se svećenici približavali rijeci, podivljala je voda, doslovno bježala ispred njih. Neprijateljskim špijunima bilo je očito da taj zlatni predmet ima ogromnu moć. Neprijateljski špijuni brzo su prenijeli informaciju svojim kraljevima. Čitamo u Jošu i pet u prvom redu. Josua pet, prvi redak, kaže I dogodilo se kad su svi kraljevi Amoreski koji su bili na zapadnoj strani Jordana i svi kraljevi Kananski koji su bili uz more čuli, pazite ovo, čuli da je gospod osušio vode Jordanske pred sinovima Izraelovima sve dok nisu prešli preko da im je srce utrnulo i nestalo je duha u njima zbog sinova Izraelovih. Ova stvarno velika demonstracija moći, braćo i sestre, prisilila ih je da se prisjete čuda prelaska crvenog mora, 40 godina prije, kada je moć Egipta bila slomljena. Ovdje je bio isti svemogući Bog, i dalje jak, snažan u korist svog naroda. Ako su se prije bojali, kao što je Rahaba rekla u uhodama, sada su bili dvostruko ustrašeni. Odmah nakon što su prešli Jordan, sinovi Izraelovi otišli su u unutrašnjost prema Jerihonu. Utaborili su se na pola puta između rijeke i grada, oko četiri kilometra od Jerihona u mjestu zvanom Gilgal. Ovdje su napravili spomenik od 12 kamenova uzetih iz Jordana kao uspomenu na veliko čudo koje je gospodin Bog tamo učinio. U kristalno čistom zraku te regije stražari na visokim zidinama Jerihona mogli su jasno vidjeti kako velika vojska Izraela stiže i postavlja svoj vojni logor, svoj tabor jel, u blizini. Iz svoje kuće na zidu Rahaba ih je također mogla vidjeti. Zamislite si, tabor od tri milijuna ljudi bi pokrivao ogromno područje. Stanovnici Jerihona bili su, vjerujte, prestravljeni i brzo su zatvorili i zabravili velika brončana vrata grada. A Jerihon je stoji u svetom pismu bio strogo zatvoren zbog sinova Izraelovi. Nitko nije izlazio i niko nije ulazio. Ovdje u Gilgalu, na zapovjed gospodnju, braćo i sestre, svi su muškarci u Izraelu bili obrezani. Tada je gospod rekao Jošuvi, gledaj, predajem ti u ruke Jerihon i kralja njegovog sa silnim junacima. Jošuva šest, reci jedan i dva. Ali kako je to trebalo postići? Grad je bio, čuli smo, čvrsto zatvoren. Izraelci nisu bili opremljeni za opsadu grada opasanog zidinama na uobičajen način. Nisu imali one udarne obnove da probale brat. Nisu imali one katapulte da bacaju ogromno kamenje preko zidova. Nisu imali velike lukove kojima bi ispalili goruće strijele da zapale grad. Pitajući se kako bi trebao nastaviti protiv Jerihona, Jošova je rano ujutro otišao sam da izvidi grad kad se približio masivnim zidinama, čovjek u sjajnoj odjeći sa svjetlucavim mačem u ruci stao je ispred njega, prepriječivši mu put. Jošua se odmah sjetio, gospodinovog obećanja niko se neće moći održati pred tobom u sve dane tvog života. Hrabro je isukao vlastiti mač i prišao tom neobičnom čovjeku. I Jošova je došao k njemu te mu rekao, jesi li ti za nas ili za naše protivnike? A on je rekao, ne, nego sam došao sada kao zapovjednik vojske gospodnje. Jošova 5, reci 13 i 14. Rubna naznaka kaže da je bio, da je on bio knez braćo i sestre, knez vojske gospodnje. Možda je on bio isti pojedinac koji se u Danijelu 12, redak jedan spominje kao Mihael, veliki knez koji brani sinove tvojega naroda, materializiran kao čovjek. Na to je Jošua pao na svoje lice i pokazao štovanje, te mu rekao, što kaže moj gospodin svome slugi? Anđeo gospodnji rekao je i što treba učiniti da osvoji Jerihon. Upute su dane u i 6, reci 3 do 5. Budemo citirali iz Mopatovog prijevoda. Šest dana ti i svi vaši ljudi pod oružjem obilazit ćete grad jednom dnevno sa sedam svečenika koji će nositi sedam ovnujskih rogova kao trube ispred Kovčega. Sedmoga dana obiđite grad sedam puta, a svećenici neka zatrube u trube. Čim zatrube dugo u rogove, kad začujete zvuk, tada sav narod mora dići jaku viku i gradski zid će se srušiti. Sve dok svaki od vas ne bude mogao umarširati ravno ispred njega. I da vidimo sa braćo i sestre onda kako je ta opsada počela. Još je odmah poslušao naravno, sljedećeg jutra stražari na Jerihonskim zidinama vidjeli su kako se vojska približava i dali su uzbunu. Predvođena Jošuom, izraelska vojska je marširala ispred. Zatim je došlo sedam svećenika u svojim prepoznatljivim odjećama koji su puhali u ovnujske rogove. Zatim četiri svećenika koji su sa velikom pažnjom između sebe nosili blistavi zlatni predmet. Čim su vidjeli ovaj jaki užas je ispunio srca ljudi iz Jerihona. To vidim gore, oni to vide gore sa zidina, jel? Čim su to vidjeli, stvarno ih je obuzao jaki užas, njihova srca. Naime, bio je to isti objekt pred čijom snagom su pobjegle vode Jordana. Za Kovčegom je slijedila repre, velika reprezentativna skupina Izraelaca. Branitelji Jerihona su se pripremili očekujući neku akciju, ali ništa se nije dogodilo. Nisu vidjeli udarne ovnove, niti druge vojne strojeve. Izraelci su jednom promarširali oko grada, a zatim se ravno vratili u svoj tabor. To se, braćo i sestre, ponavljalo šest dana. I dalje se ništa nije dogodilo i stanovnici Jerihona su se počeli opuštati iza svojih jakih zidina. Zatim se sedmoga dana uobičajena procesija pojavila vrlo rano ujutro. Kad su započeli marš oko zidina, cijela se izraelska vojska tiho približila gradu i formirala ogroman obruč oko njega, ostavljajući samo dovoljno mjesta za one koji su marširali između njih i zida. Ljudi iz Jerihona fascina, fascinirano su promatrali sa vrha visokih zidina. Ovaj put Izraelci koji su marširali nisu se zaustavili nakon jednog kruga, već su obišli sedam puta. Dok su marširali, pregledavali su zidove. Posebno kuće sagrađene na zidovima. Svi su prozori bili debelo zatvoreni. Ali u jednom od prozora, jedne od kuća, ugledali su grimiznu vrpcu. Ovo je bila Rahabina kuća. Ratnicima je rečeno da pažljivo zabilježe tu kuću Svaki put kad obiđu grad naredba je bila da se svi koji se zateknu u toj kući poštede zatim su iznenada na Jošuin znak stali i svećenici su bili onda e, dugo zatrubili u rogove i tada se začula zagla, zaglušujuća vika kakva se nije čula ni do tada ni poslije Zamislite si, tri milijuna glasova, tri milijuna glasova, vičući jednoglasno iz sve snage, kakav bi to zvuk bio. Možete se zamisliti, praće i sestre. Jošva šest, redak dvadeset kaže, i kad je narod čuo zvuk trube i podigao snažan povik, zid se srušio nizbrdo. Sve dok svaki čovjek nije mogao umarširati ravno ispred njega, piše u i šest, redak 20, Mofatov prijevod. Umarširali su i zauzeli grad, ali jedan dio zida nije pao. Bio je to onaj dio na kojem je stajala Rahabina kuća i na čijem je prozoru bila zavezana grimizna vrpca. Znamo to, braćo i sestre, zašto? Jer je Jošua poslao ljude u njezinu kuću da je izvedu na sigurno zajedno sa svim njezinim rođacima i imovinom. To je bila ista ona Rahaba koja se kasnije udala za pleme Judino i postala Izraelka i koja je imala čast biti pretkinjom našega gospodina Isusa. Ona je navedena u 11. poglavlju poslanice Hebrejima kao jedna od vjernih, drevnih dostojnika. Po gospodnjoj zapovjedi Jerihon je bio potpuno uništen. Samo su metali grada bili sačuvani za gospodinovu upotrebu. Čitamo još i 6, 24. redak, kaže Zatim su grad spavili ognjem i sve što je bilo u njemu samo su srebro i zlato te mjedeno i željezno posuđe pohranili u riznicu doma gospodnjega. Vite, braćo i sestre, ovaj izvještaj o osvajanju Jerihona zabilježen je u Bibliji ne samo kao zanimljiva povijest ili zanimljiva priča, zanimljiva pripovijest, što i jest bez daljnjega, već iz daleko važnijeg razloga. Kao što nam je rečeno u prvoj Korinčanima 10, redak 11, to ima predođbeno značenje. To je, tamo piše u prvoj Korinčanima 10, 11 redak, to je napisano, kaže, za našu opomenu na koje dolaze svršeci vijekova a mi smo upravo sad na svršetku jednog vijeka ili doba. Jel? Tako da dakle, imamo tu jedno predođbeno značenje jel, u toj pripovijesti. Pa hajde onda u nastavku da razmotrimo neke od tih opomena i naravno da ih uzmemo ka srcu. Pouke za nas. Ime Jošua Drugi je oblik imena Isus i znači spasitelj. Zanimljivo je primijetiti, braćo i sestre, da je Jošuina karijera jedna od rijetkih zabilježenih e, sa nekim detaljima, a bez pripisivanja ikakve mrlje. Znamo to svi dobro, jel mane drugih patrijaraha otvoreno su navedene u Bibliji. Znamo, e, pi, piše za novu da je bio na da, da se napio, da je bio pijan, jel? Onda isto Abraham se tako ponašao da je zaslužio ukor faraona u Egiptu prema postanku 12, 3, 18 i 19. Onda Mojsije je udario u stijenu i bio isključen da uđe u obećanu zemlju, jel? Samson se družio sa grešnicima, jel? Sa prostitutkama i tak dalje. David je bio kriv za ubojstvo e, i preljubu, jel? No, koliko se do sada pokazalo, Jošujna karijera bila je besprijekorna. Naravno, to ne znači da je Jošua bio savršen čovjek, ali prikladno ukazuje na to da je bio predslika Krista. Zaista je bio predslika Krista koji je bio, kako Biblija kaže u Hebrejima 7, redak 26, svet, nedužan, neokaljan, odvojen od grešnika razmotrimo sada braće i sestre ono divno jamstvo koje je Bog dao Jošuji. Jošuva 1, reci 5 i 9. Nitko neće moći opstati pred tobom u sve dane tvog života. Kao što sam bio s Mojsijem, tako ću biti s tobom. I nikada te neću iznevjeriti, niti ću te napustiti. Nisam li ti zapovjedio? Budi jak i odvažan. Ne boj se i ne daj se zastrašiti, jer je gospod bog tvoj s tobom kamo god pođeš. Zamislite, braćo i sestre, samo da bog to kaže vama osobno. Nemoguće, evo da? Nikako. E, dragi moji, ali on to vama ipak govori. I vama i meni. Ovo veličanstveno obećanje, primjenjivo je sa jednakom, ako ne čak i većom snagom, na svakog člana duhovnog Izraela, na svako posvećeno dijete Božje. Ne morate, braćo i sestre, dobiti važan i uzvišen zadatak kakav je dobio Jošua. Ako si vjeran istini i vršiš Božju volju, čak i u maloj mjeri koliko tvoje ruke mogu učiniti, ti si baštinik ovog obećanja. Zamisli si, nitko neće moći opstati pred tobom. Brate i sestro, Bog te neće iznevjeriti, niti napustiti. Gospodin Bog tvoj je s tobom kamo god ti pošao. Bog neće dopustiti bilo kakvo uplitanje bilo koga čovjeka ili đavla u naš razvoj kao novog stvorenja. Ma kako ponizno bilo. Protivljenje protiv nas neće napredovati. Ovo veliko obećanje, dragi moji, je baština svakoga od gospodinovih vjernih. ovo snažno potvrđuje Izaija. Kaže, nijedno oružje načinjeno protiv tebe neće uspjeti. I osudit ćeš svaki jezik koji se protiv tebe digne na sudu. Ovo je baština slugu gospodnjih a od mene je njihova pravednost, govori gospodin. To je u Izaiji 54, redak 17 zapisano. Braća i sestre, oslonimo se kao što je to učinio Jošua na ovo izuzetno veliko i dragocjeno obećanje i idemo hrabro naprijed u njegovoj snazi. Osvajanje grešnog grada Jerihona, dragi moji, pruža opću sliku božanskog plana. Na ovoj slici kralj Jerihona, dragi moji, je Sotona. Kralj Jerihona je Sotona Djavo. A grad je njegova svjetska vladavina. E sad vidite dok je Jerihon znači blokirao put do Kanana, zemlje mlijeka i meda. Sotonina vladavina stoji na putu da svijet postigne mesijanske blagoslove. Isto smo vidjeli da je Jerichonski kralj bio čvrsto zatvorio grad, tako da niko nije mogao ni izići ni ući. Tako isto čitamo i o Sotoni, u Izaiji 14, redak 17 i kaže da on nije otvorio kuću svojih zatvorenika. Jošua, čuli smo, predstavlja Isusa Krista, a Izrael predstavlja njegovo kraljevstvo nakon šest dana ili šest tisuća godina prividne neaktivnosti protiv Sotoninog uporišta, konačno dolazi sedmi dan, braćo i sestre, u kojem se nalazimo sedmo tisućljeće. I zatim, uz veliku viku, kakva se nikad prije nije čula, Sotonina vlast pada i Kristovo kraljevstvo preuzima kontrolu nakon čega je svaki trag grijeha uništen. Kao što sam rekao, braće i sestre, mi sada živimo u osvit tog sedmog dana. Dok su svećenici puhali u svoje rogove, jubilejska truba se sada oglašava i posljednji poklič koji označava potpuni pad Sotonine vladavine je vrlo blizu. Izaija opisuje ovu situaciju u Izaiji 42, reci 13 i 14. Tamo piše ovako, gospod će izaći kao junak, kao ratnik će ljubomoru pobuditi. Pazite ovo, kaže, povikat će povikaće, da, riknuće, nadvladaće neprijatelje svoje. Kaže, dugo sam šutio, tiho sam bio i suzdržavao se šest dana, šest tisuća godina. Jo? E, a sada, sedmo tisuć reće, sada vičem, kaže, kao žena kad rađem. Uništit ću i prožderat ću odjednom. Zanimljivo da slično imamo i u knjizi proroka Jeremije, braćo i sestre. Jeremija 25 reci 30 i 31, Tamo stoji ovako: Gospod će zarikati svi sine i glasom svojim zaoriti iz svetoga obitavališta svoga. Moćno će zarikati nad obitavalištem svojim i spustit će krik kao oni što gaze grožđe protiv svih stanovnika zemaljskih. Buka će doprijeti čak i do nakraj zemlje, jer gospod ima spor s narodima. On će se parničiti sa svakim tijelom. One koji su opaki maču će predati, govori gospod. Ali, braćo i sestre, osim ove općenite primjene, postoji dublja i osobnija lekcija za nas u osvajanju Jerihona i koja nam stvarno služi za opomenu i za pouku. Naime u ovoj slici Jerihon predstavlja naše pale ljudske sklonosti osobine karaktera koje su u suprotnosti sa Božim duhom i koje, kako to izražava tekst u 1. Petrovoj 2, u redku 11. ratuju protiv duše. Jerihon predstavlja sebične i pokvarene apetite tijela. Kao što čitamo u Galačanima 5.17. redak kaže, jer tijelo žudi protiv duha, a duh protiv tijela. I to se jedno drugomu protivi. Tako da ne činite ono što biste htjeli. Jerihon je bio bogat grad sa obiljem skupih tkanina, fine odjeće i druge raskoši, a bio je ograđen jakim zidinama tjelesni čovjek, dragi moji, ima obilje snažno ukorijenjenih palih ljudskih osobina i apetita, žudni, želja. Tjelesni čovjek smatra da su dobre stvari svijeta od najveće važnosti ali baš kao što je gospodin Bog odredio potpuno uništenje Jerihona, braća i sestre, potpuno uništenje Jerihona. Te pale ljudske sklonosti kršćanin mora sustavno i temeljito eliminirati. Ne smijemo dopustiti da nam Jerihon blokira put do našeg obećanog nasljeđa sa svojim debelim dvostrukim zidovima, jer ih on je izgledao neosvojiv. Kako bi se to uopće moglo osvojiti? Pobjeda nad našim, nad mojim palim ljudskim stavom, sa njegovim ustaljenim i ukorjenjenim navikama, čini se jednako nemogućim. Jedan mudar čovjek je rekao, navika je poput kabla od mnogo niti. Svaki dan tkamo nit od toga i konačno ga ne možemo slomiti. A što kažete, braćo i sestre, na obrnuti proces? Da obrnemo taj proces? Naime, umjesto da svaki dan pletemo nit, da prekinemo nit svaki dan. <laughs> tako će se postupno izvršiti moćno, snažno djelo. i steći ćemo vlast nad sobom. Kao što čitamo u izrekama, izreka je 16, redak 32, kaže onaj tko je spor na srđbu, kaže bolje je od junaka i kaže onaj tko vlada duhom svojim bolje je od onoga koji osvaja grad. Vidite, to upućuje na osvajanje Jerihona moramo učiniti sve kako bismo osvojili i uništili naš osobni Jerihon ako želimo dobiti nagradu. U Rimljanima 8 u 13. redku stoji, jer ako po tijelu živite, pomrijet ćete. Ako li duhom usmrćujete dijela tijela, živjet ćete. Ali, braćo i sestre, kao što je pobjeda Izraelaca stečena Božjom moći, tako isto i mi ne pobjeđujemo vlastitim snagama. <laughs> Bilo bi nemoguće to učiniti. Kako još vidite, isto nije oklijevao poslušati zapovjed gospodnju da krene protiv Jerihona. Tako isto i mi također trebamo, braćo i sestre, odmah, žurno, hitno i odlučno poslušati u ovom pogledu ne čekati vjerujte kao što su se iz e, srca kraljeva Amoreaca topila kad su izraelci započeli invaziju na zemlju obećanje nama duhovnim izraelcima je prema jakovu 4 u retku sedam kaže oduprite se džavlu i kaže on će pobjeći od vas Vidjeli smo da je kovčeg saveza pratio Izraelce i da je iz njega izvirala moćna božja sila. Braće i sestre, i mi uživamo u božoj prisutnosti i njegova velika moć se vrši u našu korist. Biblija kaže u Rimljanima 8 u 28 retku, kaže sve surađuje na dobro. <laughs> Vidjeli smo isto el, prije ulaska, to je interesantno isto prije ulaska u obećanu zemlju da su uhode jel bile poslane e, da utvrde cijenu osvajanja. e <tutim> ispričavam se slično u razmišljanju braće i sestre isto o posvećenju jel i postizanju nebeskog kraljevstva božje dijete računa cijenu isto tako jel blagoslovljen je onaj koji nakon što je izračunao cijenu, uhvati gospodinovu obećanu milost za pomoć u vrijeme potrebe. Prema Hebrejima 4.16. I kaže, kao što je Kaleb učinio, pođimo odmah gore i zaposjednimo je, jer mi to možemo prevladati. Braćo i sestre, prilikom prelaska korita, preko korita rijeke Jordana, Izraelci su simbolično bili uronjeni u njezine vode. Ovo je simboliziralo posvećenje, koje je također prikazano ceremonijom obrezivanja, koja je neposredno nakon toga uslijedila. Nakon toga su sinovi Izraelovi krenuli protiv Jerihona. Tek nakon toga. vidite tako onda isto slično tome, nakon posvećenja Božje dijete počinje uništavanje tijela jel? i razvijanje jel? prihvatljivog karaktera nalik Kristu. Rahabino vezanje grimizne vrpce na prozoru kao znak po kojem su ona i njezina kuća izbjegli uništenje, podsjeća nas, braćo sestre, na prvu pashu u Egiptu, kada je svako kućanstvo uzelo grimiznu krv janjeta i nanijelo je na dva vanjska bočna stupa i na gornji stup vratiju kuće. Jel? Ja? Kao rezultat toga bili su uvjereni, kao što piše u izlasku 12, redak 13, kaže i krv će vam biti kao znak na kućama u kojima budete. I kad vidim krv, proći ću preko tebe i pošasti neće biti na tebi da te unište kada udarim na zemlju egipatsku. Vjera koju je Rahaba, braćo i sestre, imala, to je stvarno bila vjera, da će je grimizna vrpca zaštititi. Slika je naše vjere u dragocjenu Kristovu krv. Kao što je to njoj bila utjeha. Nama je utjeha koja nas održava. Od Izraelaca se zahtijevalo u Egiptu jel, da ostanu u svojim kućama koje su bile obilježene krvlju u noći Pashe kako bi prvorođeni izbjegli uništenje. Rahaba i njezina obitelj morali su ostati u svojoj kući koja je bila označena grimizom. Božja obitelj, braćo i sestre, mi, crkva prvorođenaca, također moramo ostati pod krvlju kojom smo posvećeni. Kao i na prvoj paski, alternativa je smrt. Čitamo u Hebrejima 10, 13, 28 i 29. Tko je prezreo zakon Mojsijev umro je bez milosrđa po svjedočanstvu dvojice ili trojice svjedoka. Pretpostavite koliko li će goru kaznu zavrijediti onaj koji je pogazio Sina Božjega i nečistom smatrao krv saveza kojom je bio posvećen, te prezreo duha milosti. Rahama je bila poganka ali je zbog svoje vjere primljena u izraelsku zajednicu, tako da i mi, isto braćo i sestre, smo primljeni, prihvaćeni jel, kao duhovni izraelci po vjeri u Kristovu krv. To nas podsjeća na ono što je apostol Pavle napisao u Efežanima 2, u recima 11 do 13. On kaže, kaže zato se sjećajte kako ste nekoć vi bili pogani po tijelu. I ja i vi, braćo i sestre nazivani neobrezani od onih koji se nazivaju obrezani, što im je na tijelu rukom učinjeno. I da se kaže u ono vrijeme bili bez Krista, otuđeni od izraelskog građanstva i tuđinci savezima obećanja, nemajući nade i bez Boga na svijetu, ali sada u Kristu Isusu, vi koji ste nekoć bili daleko, dovedeni ste blizu krvlju Kristovom. Onda isto vidite, marširanje sinova Izraelovih oko Jerihona šest dana, trubeći u trube i bez pokušaja e, bilo kakvog napada, onima koji su promatrali to se činilo glupim i besmislenim. E vidite braće i sestre, slično tome, nominalni kršćani ne razumiju naše metode postupanja, naše metode djelovanja. Oni kažu ovako, umjesto da samo hodate kršćanskim putem, vi ljudi trebate, e, trebali biste frontalno napasti utvrdu grijeha. Trebali biste nam se pridružiti u našim naporima za društvenim uzdizanjem i obraćenjem svijeta u tim raznim, isto što oni imaju te razne recimo skupove što održavaju za ovo, za ono, za život, za ne znam za šta i tako dalje. Ali mi smo zadovoljni, braćo i sestre, da budemo poslušni gospodinovoj zapovjedi da jednostavno hodamo uskim putem. Dok idemo, trubimo u svoje sidočanstvo istine, dajući poruku evanđelja, dobro znajući da sada nije pravo vrijeme za blagoslov svijeta. To će se dogoditi sedmog dana u Mesijanskom kraljevstvu, kada će Sotonina utvrda biti srušena. To će se dogoditi snagom gospodnjom, a ne našom. E sad, braće i sestre, kad su se Jerikonske zidine srušile, Čitamo da je narod ušao u grad, svaki ravno ispred sebe i zauzeli su grad. Jošua 6, redak 20. E sad, ja mislim da ovdje postoji jedna lekcija, znate, za sve nas. Paste kaže, svaki ravno ispred sebe. Neka, znači svaki napadne onaj dio Jerihona koji je ispred njega. Drugim riječima, neka se svako brine za pobjeđivanje vlastitih nedostataka, a ne bližnjega. Isus je to jako dobro rekao u Mateju 7, reci 3 i 5. Što gledaš trun u oku brata svojega? Najprije izvadi brno iz oka svoga. ćemo, vjerujte, sasvim dovoljno posla da osvojimo vlastiti dio Jerihona. <laughs> Svako ispred sebe svoj dio. <clears throat> Jerihon je uništen vatrom. I mi čitamo u Jošu i šest, u 24. redku, kaže, pazite ovo, kaže, samo su srebro i zlato, te mjedeno i željezno posuđe pohranili u riznicu doma gospodnjega. Nitko, znate, nije potpuno izopačen. Postoje neke ljudske osobine koje su dobre i hvale vrijedne u svakom čovjeku, a posebno u onima koji su pozvani od Boga. Svatko ima neke posjede, talente, sposobnosti i prilike koje se mogu preokrenuti iz grešne i beskorisne upotrebe u službu Bogu. Mogu se staviti u riznicu doma gospodnjega. Nakon posvećenja, braćo i sestre, mi smo imenovani upraviteljima svakoga dobra što imamo. I to i jesmo. Rečeno nam je u prvoj korinčanima 4. u drugom redku, da se od upravitelja traži da se čovjek nađe vjeran. Neki su više obdareni posjedima i sposobnostima koje se mogu usporediti sa zlatom i srebrom. Neki od nas mogu ponuditi samo mjed i željezo, ali svi su prihvatljivi ako se stave i čuvaju u potpunom posvećenju u riznici doma gospodnjega. Isus je usporedio stvari Jerihona u nama, koje će biti uništene sa onim stvarima u nama koje su posvećene i traju u Božoj riznici. On kaže Mateju 6, reci, 19 do dvadeset kaže: ne nakupljajte sebi blaga na zemlji gdje ga moljaci hrđa kvare i gdje lopovi provaljuju i kradu, nego nakupljajte sebi blago na nebu gdje ga moljaci i hrđa ne kvare i gdje lopovi ne provaljuju niti kradu jer gdje vam je blago ondje će vam i srce biti braće i sestre ovo je slika naše najveće radosti kada smo konačno slomili okove tijela i ušli u kraljevstvo nebesko Juda je zapazio ovo blagoslovljeno stanje kada je rekao A onome koji vas može očuvati od pada i bez prijekorne postaviti pred svoju slavu u silnoj radosti jedinomu mudrom Bogu, spasitelju našemu, slava i veličanstvo, gospodstvo i vlast i sada i zauvijek. Amen. Neka gospodin da svoj sve blagoslov, braće i sestre, na misli koje smo evo, razmatrali. I krenimo, ako to još nismo, počeli, a vjerujem da jesmo, nastavimo, bolje, bolje, rečeno, nastavimo nakon ovog današnjeg sastanka, dalje sa uništavanjem našeg Jerihona. Jel? I ono što je u njemu, dajmo u riznicu gospodinovu. Zaključit ćemo ovaj prvi sat sa himnom pod rednim brojem 232, nakon koje ćemo se pomoliti. Znači himna 232. <tipravene> dobro, se pomoliti. Aba oče naš i Bože sve mogući, neka se sveti ime Tvoje oče. Dozvoli nam, molimo Te da Ti se sada približimo, da dođemo u Tvoju svetu prisutnost na temelju zastupničke i prvosvećeničke službe našega spasa Isusa, vjerom u zaslugu njegove krvi, oče, da ti se zahvalimo najiskrenije na tome što si nam evo skrenuo pažnju na e, opću sliku tvoga plana u tom jednom izvještaju o osvajanju Jerihona i o Jošui i što to sve predstavlja u odnosu na tvoj plan općenito. također i što si nam skrenuo pažnju oče na jednu e, dublju osobniju lekciju koju svi mi izlačimo iz toga, da svatko od nas treba poraziti Jerihona Jerihon u sebi jer je to preprekaza to da dobijemo naše nasljeđe, našu neuvelu, neprolaznu i vječnu baštinu sačuvanu za nas na nebesima. Znamo, oči, da to ne možemo svojim snagama, baš kao što ni Jošuva ni Izrael nisu svojim snagama osvojili Jerihon, ali su bili poslušni tebi, činili su ono što si ti, oče, tražio od njih i to je ono što mi želimo činiti oponašajući taj uzor, taj primjer. Slušati tebe u svemu, činiti ono što ti kažeš i znamo da ćemo onda silom tvojom i snagom tvojom sigurno poraziti, oče, te naše duboko ukorjenjene slabosti koje su ta prepreka, i da ćemo ih uspješno, postupno i sa vremenom eliminirati i da će nam tako biti otvoren put oče, zapravo i kako tvoja riječ nam jamči, da će nam biti velikodušno zapravo omogućen ulazak u vječno kraljevstvo i slavu našega gospodina i spasitelja. Blagoslije molimo te naše napore svakoga od nas dok se bori protiv onog dijela Jerihona koji je ispred njega. Zahvalu se da oče za sve to i molitvu za tvoj dalji blagoslovi vodstvo na ovom uskom putu života na kojemu želimo ostati vjerni tebi do smrti. Upućujemo ti u ime kapetana našeg spasenja, Isusa Krista. Amen. Evo, imamo pauzu do 11.13.